Pozdrav, ja sam novi inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Mercedes E-klasa 220 dizel iz 2017. godine i prijeđenih 134.000 km. Vozilo nam dolazi sa 2.0 dizelskim motorom snage 143 kW u AMG paketu opreme. Vozilo je očuvano, u super je stanju. Od opreme bih istaknuo stražnje parkirne senzore, stražnja parkirna kamera, stražnja LED svjetla, AMG aluminijski set felgi, gume su ok. I sa prednje strane bih istaknuo prednje parkirne senzore i prednja LED svjetla. Imamo i prednju parkirnu kameru, odnosno 360 po cijelom vozilu. Na prednjoj šajbi bih istaknuo i kameru za line assist. Vozilo smo provjerili uređajem za debljinu laka i ustanovili da se vozilo nalazi u prvobitnom laku. Ovdje nam je gepek, klasični kod E-klase. Stražnja klupa, očuvana maksimalno, imamo ovdje kožu, alkantara nam je u sredini, imamo Isofix, središnji naslon za ruku sa dva cup holdera, jedan poklopac. Prednje strane sjedišta su elektronski podesiva, isto tako sjedišta su maksimalno očuvana, a na vozačevim vratima 4 elektronsko podizače stakala i elektronsko podešavanje retrovizora. Ovdje nam je grijanje sjedala na vozačevom sjedištu, isto tako je i na suvozačevom, a ispred nas je multifunkcionalni kožni volan. Imamo tempomat iza volana s lijeve strane, papučice za F1 šaltanje brzina, digitalni instrument ploča, sad ćemo vozilo i upalit. Auto stvarno uredno radi, uredno je servisirano vozilo, imamo i, ako vidite, i ambientalno osvjetljenje po vozilu. Keyless ključ, ključ može slobodno biti u džepu cijelo vrijeme. Navigacijski sustav nam je upaljen. Sad ću vam pokazati i Rickards kameru 360, odlična stvar, prednja, stražnja. Vozilo smo provjerili dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nikakvih grešaka, tako da vozilo je uredno. Dvozonski automatski klima uređaj. Vozilo će biti dostupno danas na Neosu stranici, za njega zatražite probnu vožnju gdje će biti prisutan novi inspektor sa vama koji prođemo sve detaljno. Uz auto ide 6-mjesečno Neostar jamstvo i auto je moguće financirati putem leasinga. Javite se za probnu vožnju pa se vidimo.